Gorić daje za Drmića, Drmić, gol! Pa kakva je ovo utakmica! Sada Tatar! Rekli se da neću požaliti, a bome ni ne žalim. Tu je Obregon, okrenuo se Obregon, može li pucati, može, gol! Problem ljevo krila je na neki način riješen, barem za ovu sezonu. Uspjeli smo se dogovoriti, Obregon postaje igrač Rijeke, doduše na posudbu, pa ćemo ga otkupiti. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu HNK Rijeka Master Lige. U prošloj epizodi smo kupili Josipa Mitrovića, u današnjem videu ćemo pre svega otići kupiti neko lijevo krilo, ali i nekog centarfora ako nam ostane vremena, budući da je ostalo još tipa 8 sati do kraja prijelaznog roka. Vi prije početka ostavite like na video, podržite ovaj serijal, meni to stvarno jako puno znači i htio bih vidjeti isto jednaku podršku kao i na ostalim videima i na ovom serijalu, pa kažem već, ako vam se svidi igrat ćemo i sa ostalim HNL klubovima nakon što završimo ovaj serijal. Što se tiče rezultata u prošloj epizodi, u prvoj smo pobjedili Istru 2-1, ali evo vidite rezultat od prošle epizode u utakmici protiv Osijeka i Hajduka, upisali smo 4 boda u 2 utakmice, odradili smo solidan posao, a u ovoj epizodi nas čeka prvi europski ispit, ali o tome nešto više malo kasnije. Budući da je evo i Obregon potpisao stvarnosti za Rijeku, vrlo vjerojatno ću njega dovesti, iako bi Šimić možda bio bolja opcija, pogotovo zbog ovog potencijala koji ima ipak malo veći i što je mlađi, ali njega možda dovedemo na polusezoni ili na kraju sezone. Poviti ljevim krilom za kojeg nemamo neke opcije, ali vjerojatno ćemo se odlučiti za Tatara, bilo je komentara da ću se gadno zeznuti ako ga ne uzmem i tako dalje. Rešio sam jedan problem, a taj je da nemam salary budžeta, on je free agent, tako da ne mogu mu platiti s ničim drugima nego sa salarijem. Pa sam odlučio, budući da Luka Capan je u stvarnosti onako na kraju sezone napustio Rijeku kao free igrač i ovdje ima ugovor do 2021. također, njega ćemo otpustiti kako bi dobili jednostavno salary budžet da možemo dovesti Tatara. Imam dobre vijesti, Tatar je pristao na našu plaću, dali smo malo manju, ali dao sam mu gotovo sve šta mogu, tako da i dao sam mu neke bonuse naravno, tako da imamo tu neke zanimljive ponude, na primjer Galović želi talijanska breša, ali naravno da ga nećemo prodati. I evo ga u zadnji čas prijelaznog roka, sa zadnjih 2 sata što je ostalo moramo ovo brzo prihvatiti, ali uspjeli smo se dogovoriti, Obregon postaje igrač Rijeke, doduše na posudbu, pa ćemo ga otkupiti. Doveli smo i Jorgea Obregona, vidite zadnjih par sekundi prijelaznog roka nam ističe. Evo nas na pres konferenciji prije prve utakmice Europa lige, samo jedna utakmica. I vrlo je važno početi utakmicu s dobrim rezultatom, ali protivnik je golem i golem je to svjetski velikan, tako da... Dakle, došli smo do prve tekme u Europskoj ligi, pa ajde da prođemo kroz grupu, ne sjećam se ni ja, samo znam tog prvog protivnika. Dakle, u grupi smo sa, Borussia Dortmund, protiv nje prvo igramo tekmu u gostima na Borussia Parku, da će biti ogromna utakmica za nas. Dinamo Moskva i Basel su protivnici protiv koji bi se trebali boriti, pa eto, možda za to drugo mjesto vjerojatno, ali Borussia će biti velik protivnik, znači grupa je onako, pa Basel i Dinamo Moskva, s njima se kažem mogu nositi, a Borussia će ipak biti već priča za sebe, ali idemo vidjeti, idemo ih probati iznenaditi. Prvu tekmu igramo kod kuće, što će zapravo biti super. Evo ga, postavio sam postavu kako bi trebali igrati protiv Borussia Dortmund, znači bit ćemo neki, kao reći, bunker, zato jer stvarno su jači od nas, što je. Stavio sam 2 malo defanzivnije igrača kao što su Kneza Čerina i Lepinjica, Andrijašević je na klupi, Kulenović jednostavno je neraspoložen pa će zato biti Obregon na klupi, a Tekea ću stvarno tu i tamo baciti, ali ipak mala je razlika pa će Obregon biti na klupi. Ovo bi trebala biti postava. Evo nas ljudi prije početka utakmice sa Borussijom. Ono što prvo moram reći je da sam vratio navijače. Nekako stvarno mi je glupo kad nema navijača, tako da evo vratili smo ih. Murić, puca Murić, brani to golman, odbilo se do Tomečaka. I odbila se lopta i ne, vodi Borussija. Borussija vodi 1-0, odbila im se lopta i zabio ga je Jadon Sancho. I prošla lopta u prostor kroz noge, tu prošlo to Gališiću i Borussija vodi 1-0. Menalo, sada s loptom lijepo je dao do Murića, Murić to ostavi za Drmića, Drmić se okrenuo i jao. Zaleđe je bilo. I sada šansa za Borussiju, brani golman. Morao sam posegnuti za izmjenama, pa eto tako su ušli Andrijašević, Tatar i Obregon, pa se nadam da možemo ipak doći do tog izjednačenja. Sada Čerin, imamo dosta prostora kroz sredinu, može li Čerin napraviti neki višak? Čerin, lijepo, lijepo, može li sada dodavanje? Obregon, odbila se od stopera, gol, Obregon, bit će autogol, ali Obregon je ovdje odlično bio pozicioniran i kako je ovo lijepo odradio Jorge Obregon i neka ga nije zabio, neka je autogol, ali gol je gol i jer je doveo tu sužinu u drugom dijelu. Obregon uz dosta sreće, ali ušlo bi svakako, čini mi se, nebitno. Obregon zabija 1-1 Rijeka protiv Borussia Dortmund. Uspjeli smo nekako doći do te jedne konkretne šanse. Bio bi svakako gol, da, jer je išlo u drugi kut, ali na kraju autogol. I sada smo ukrali loptu, šansa za Darka Velkovskog, Velkovski u prilici za zabiti, za 2-1 Velkovski, promašio Zicer, zato i jesi stoper, majko moja. Na kraju moram biti zadovoljan viđenim, uspjeli smo se vratiti, uspjeli smo uzeti bod najjačem protivniku u grupi, tako da ova utakmica je prošla vrlo uspješno. A u ostalim utakmicama u našoj grupi Basel je pobjedio Dinamo Moskvu rezultatom 1-0, što znači da sada Basel zauzima svoje prvo mjesto, iako je tek prvo kolo. Dakle, ovo će biti postava koja će istrčati protiv Slaven Belupa, nema Andrijaševića koji ponovo nije raspoložen, tu naravno Nikulenović iz nekog razloga opet nije raspoložen, tako da igrat ćemo bez njih. Vukčević lijepo u prostor, vidi Menala, Menala je u 16-tercu, Menalo se oslobodio, dao za Obregona koji ponovo puca iz okreta. Ponovo smo uzeli loptu, sada Mudražija u sredinu, tu je Obregon, Obregon, okrenuo se Obregon, može li pucati, može, gol! Obregon, kako pojačanje je Jorge Obregon, kada ne ide Drmiću, ide Obregonu. Obregon zabija i Rijeka vodi u 25. minuti na stadionu Ivan Kušekapaš 1-0. Obregon je stvarno vrhunsko pojačanje, odlično se gradi i odlično se oslobađa stopera protivnika i nakon toliko pritiska što smo napravili protivnicima uspjeli smo naći put prema golu, uputiti neki udarac i taj udarac je ušao u gol. Jorge Obregon postiže svoj prvi gol. To će Kliber završiti, Liber ipak će ostaviti loptu sada tu, odbila se stativa. Sada je tu Slaven Belupo u šanci, Knel na udarcu, hvata to Nevistić. Ubacio sam Lončara, Jurišića i Tatara u igru. Mitrović za Tatara, Tatar šut, Tatar gol! Evo ga i prvi gol za Tatara, u ovoj epizodi očito samo debitanti zabijaju gol. Mislim nije mu ovo prva utakmica, ovo je druga utakmica, ali Tatar zabija, Benjamin Tatar je strelac i 2-0 vodi Rijeka protiv Slavena, 94. minuta. Dodao do Mitrovića, Mitrović pronašao Tatara i Rijeka vodi 2-0. I kraj, 2-0 smo pobjedili, vrlo sam zadovoljan, mogli smo primiti na nekim trenucima, ali nije Slaven bio previše konkretan, imali su sve šanse, mi smo sve šanse zabili i na kraju zasluženo pobjedili. Statistički je zapravo Slaven bio puno bolji, nisu bili pre neki konkretni šutevi, ali nisu zabili gol, imali su i posjed, mi smo svoje šanse iskoristili, vrebali smo sa brzim igračima iz kontri. Dobio sam bio još jednu ponudu za Lončara iz još jednog MLS kluba, ali ako vi mislite da ja trebam nekog prodat, napišite mi u komentare, ja sam ovu ponudu odbio i onako ga sad ne bi prodao. Dakle, ovo će biti postava protiv Gorice, Tatar će igrati u prvih 11, Obregon će ući ipak s klupe, igraće Drmić, ipak nam je on jedan od jako bitnih igrača u napadu, pa evo on će odigrati ovu utakmicu. Vjerojatno ću ubaciti Kulenovića u drugom dijelu, budući da je ovo Obregon je igrao sad dvije utakmice, Kulenović nije bio raspoložen da svi dobijaju minutažu. Hamad u prilici, Hamad u šanci, Gorica vodi. 3. minuta utakmice, Gorica je već povela i na semaforu stoji 0-1. Iloan Hamad, Iranac, postiže svoje prvi gol ove sezone, čini mi se, ali ne manje bitno kako smo ispali, kako nas je par poteza riješio Iloan Hamad i Gorica vodi 1-0. Pogledamo još jednom, riješio se to koga? To je čini mi se bio Štefulje. Murić će potegnuti, Murić pored gola. Lončar nije uspio podvaliti prema napred, ali Andrijašević predivno vidi Štefulja, može li se Štefulji skupiti? Ne može. Krademo sada loptu, Lončar odlično, tu Drmić u prostor, sada Tatar, Rekli se da neću požaliti, a bome ni ne žalim. Benjamin Tatar, 1-1, 14. minuta utakmice. Izjednačili smo na Rujevici. Kako je lijepo pronađen tamo Tatar u prostoru i Tatar zabija za 1-1. Andrijašević na udarcu, Franko, ide to pored gola. Vrijedilo je probati, ali na kraju isto otišlo pored gola. Tatara, može li Tatar postići ponovo pogodak? Tatar i bit će korner. A iz kornera sam jako dobar, kao što već znate. Pa će Robert Murić ubaciti na prvu vratnicu. Murić, tu je Tatar, Tatar glavom, gol! Pa može li iko na ovom svijetu zaustaviti ovog čovjeka? Nisam vjerovao da će biti tako dobar, ali evo, javno se ispričavam svima koji ste mi pisali. A ja sam rekao da i nije baš neki igrač. Benjamin Tatar, kakva igračina, 2-1 na Rujevici. Ali smo sada ispali. Ček, Keita je na beku, Keita na 5 metara, Mudrinski gol. Ma, kratko je trajala ta naša prednost. Ognjen Mudrinski zabija na Rujevici, već je 2-2. Kratko je trajalo moje slavlje, Mudrinski je precizan. Glavom je svladao Nevistića, pogledajmo ovo još jednom, Keita je ostao sam, pronašao Mudrinskog, a tamo je, čini mi se ponovo, Galešić pogriješio, šteta za mladog Galešića. Murić je ukrao loptu, Murić daje za Drmića, Drmić, Drmić, gol! Pa kakva je ovo utakmica, 3-2, 62. minuta, kakav majstorski preokret, Murić za Drmića, a Drmić pogađa, vodimo 3-2. Kakva majstorska utakmica na Rujevici. Ulaze Mitrović, Kulenović i Adrian Liber, tako da evo i Kulenović će dobiti svoju priliku umjesto Drmića u ovoj utakmici, budući da vodimo, i obećao sam da ćemo dati naravno priliku kao i svim igračima. I sada lopta u prostor, nije dobro, Lovrić, Lovrić, Lovrić i jao, htio sam na loptu i promašio sam 11 teraca, ali vjerovatno bi ovo Lovrić zabio. Takav igrač bi to sigurno pospremio, a Galović je napravio prekršaj i dobit će žuti karton, nema šta bježati od toga. Nino Galović, prekršaj je, gađao sam loptu, nažalost pogodio sam u noge i to je start za žuti karton i start koji će donijeti Gorici šanse da zabije sa bijele točke. Kristijan Lovrić, Lovrić i jao, 3-3. Kristijan Lovrić zabija sa bijele točke i rezultat ove utakmice je otišao na 3-3. Očekivao sam da će ići desno, ali ipak me prevario, otišao je lijevo. I završit će tekma ipak 3-3, moramo biti zadovoljni, gubili smo, ali nažalost nismo uspjeli izdržati da ostane 3-2, ali kakva golijada na Rujevici, kakva utakmica za završiti ovu epizodu. Statistički smo bili bolji, ali na kraju ako se pogleda sve što smo vidjeli na utakmici, zaslužan remi. Ovo su rezultati 5. kola HNL-a, da pogledamo i cijelu tablicu, dakle završavamo ovu epizodu na 2. mjestu, 2 boda iza Dinama, mi smo remizirali, Dinamo je slavio u svojoj utakmici i završit ćemo na 2. mjestu ovu epizodu. U idućoj epizodi, kao što vidite, čekaju nas jako bitne utakmice, 3 različita natjecanja, gostovanje u Švicarskoj protiv Basela, igramo protiv Dinama te dočekujemo Slaven Belupo u kupu. A ja se nadam da vam se ovaj video svidio, ako je, još jednom kažem, ostavite like, pretplatite se na kanal, puno mi znači, podržava moj rad i trud na ovom kanalu. Mi se vidimo ljudi u novoj epizodi i u nekom novom videu, a do tada ljudi, lijep pozdrav.